jednom davno na jednoj prekrasnoj livadi punoj cvijeća zujale su male pčele išle su od cvijeta do cvijeta bilo je tu crvenih bijelih žutih i ljubičastih cvjetova sve što su skupile odnjele su zatim u svoju košnicu koja je bila na jednom stablu u košnici su spavale a svakog jutra su opet krenule na livadu. Bilo je jako, jako puno pčela i morale su paziti kako lete, da se jedna u drugu ne zalete. Ako su se dvije pčele slučajno zaletjele jedna u drugu, jedna drugoj su se odmah ispričale. Ali jednoga dana jedna se pčela probudila mrvicu ljuta. Baš se u nju zaletjela druga pčela i naša Malo ljuta pčela je postala jako ljuta pčela. Nije se htjela ispričati. Sva ljuta i uzrujana otišla je od drugih pčela i sjela na jedan list. Sad će ona njima pokazati. No druge pčele su nastavile zujati i skupljati med. Naša ljuta pčela cijelo je to vrijeme bila ljuta i sama. Prišla joj je mudra gusjenica i naša ljuta pčela joj je ispričala sve što se dogodilo. Ljuta pčelica je shvatila da se mora ispričati i pomiriti s pčelom u koju se zaletjela. Prišla joj je, ispričala se i dvije su se pčele pomirile. Naša ljuta pčela više nije bila ljuta. Oprost i pomirenje donijeli su joj mir i radost.